Na 47. Vinkovačkim jesenima sudjelovat će 3.500 članova kulturno-umjetničkih društava iz zemlje i inozemstva, a održat će se 50 različitih priredbi, među kojima i Dječje Vinkovačke jeseni, državna smotra hrvatskog izvornog folklora te Vinkovački jesenski sajam gospodarstva i obrtništva. Započet će na dosad jedinstven način mimohodom iz dva dijela građanskog kulturno-umjetničkog društva s jedne strane, a s druge povorkom vinkovačkih šokačkih rodova, najavljeno je na konferenciji za novinare. Ono što bi htjeli naglasiti za ovogodišnje Vinkovačke jeseni, da kako je tema kolo, a kolo je nešto što uvijek što je ljude spajalo, što ih je na neki način vezalo, što je davalo ruku jednim drugima, a preko 80 kulturno-umjetničkih društava će nastupiti u nedjeljnom mimohodu, napravit ćemo najveće kolo na svijetu. Najavljen je i veliki humanitarni koncert na kome će zapjevati Miroslav Škoro, dok je prihod namijenjen djeci s posebnim potrebama Udruge za pomoć osobama s invaliditetom Bubamara i zajednice Vjera i svjetlo.